nažalost neće moći. Falke. Prema njemu vidimo da je doktor Falke danas pregledao gospodina Mladića, potvrdio da gospodin Mladić ima simptome koji su očigledni i što ukazuje na to da mu nije dovoljno dobro da bi mogao biti u sudnici. Međutim, još uvijek tapkamo u mraku jer nemamo daljih informacija. Da li biste mogli ažurirati nas o tome šta se događa, gospodin Lukić? Da, časni sude. Dva kolege, predsjedavajući, ako želite da to napravimo na poluzatvorenoj sjednici, gospodin Lukić, da, mislim da bi to bilo bolje. Predsjedavajući, ne molim da pređemo na poluzatvorenu sjednicu. Pratili smo se na rad na javnu sjednicu, časni sude, predsjedavajući, hvala tajnici. Umeđu vremenu ima nekoliko pitanja koje su prvenstveno administrativne pitanje i vijeće bi željelo da to razrešimo na brzinu. Kao što smo već rekli jučer, nećemo čitati usmeno odluke neke, ali imamo praktičnih nekoliko pitanja, od kojih jedno je neizravno povezano s ovim predmetom. Dakle, napravimo sada to. Gospodine Lukiću, ako želite dostaviti zahtjev ili nešto da kažete u odnosu na argumentaciju tužilaštva, molim vas, ako mislite da je potrebno. Gospodin Lukić, nemamo prigovore, predsjedavajući, nemate. U redu, onda se je vrijeme da pređemo na ono što ja imam na dnevnom redu. Prva stvar, kao što je obrana jučer najavila, vijeće će uskoro dobiti jedan podnesak vezan za izmjenu rasporeda rada zbog razloga vezanih za zdravlje optuženog. Vijeće će naravno pravovremeno riješiti ta pitanja. Međutim, imamo jedno pitanje koje nije povezano, jer se ni na koji način ne bavi zdravstvenim pitanjima, ali bi moglo imati sličnu vrstu učinka kao i ovaj podnesak koji očekujemo od vas, ali u svakom slučaju nešto što je potpuno odvojeno od zdravstvenog pitanja. Naime, vijeće želi obavijestiti procesne strane da u svrhu organizacije rada suđenja i samo u tu svrhu je odlučilo da se ne zasjeda na sljedeće ponedjeljke u aprilu i maju 2013. A to su konkretno 15. 22. i 29. april, to su sve ponedjeljci, kao i 13. i 27. maj. Jučer smo već napomenuli da nećemo zasjedati na pravoslavni Uskrs, to je 6. maj, a osim toga imamo jedan ponedjeljak koji je zvanični praznik UN-a, to je 20. maj ove godine i također ni tog dana nećemo zasjedati. Molim tužilaštvo da me obavijesti hoće li ova odluka vijeća izazvati bilo kakve probleme u odnosu na svjedoke koji su ranije zakazani za sljedeći tjedan, konkretno za ponedjeljak.
Your Honor, I believe that Tužilaštvo, časni sude, mislim da zbog toga što smo dobili ranije informacije o toj mogućnosti, mislim da neće biti problema za sljedeći ponedeljak, a što se tiče drugih datuma, mislim da ćemo se moći prilagoditi. Predsjedavajući, dakle nećemo zasjedati sljedećeg ponedjeljka. Gospodin Grum, tužilaštvo smatra da to nije problem. Predsjedavajući, hvala na informaciji. Sljedeća stavka, to je zahtjev koji smo dobili od obrane Gvera, kojim se traži pristup dokumentima. Dana 23. januara 2013. u ime gospodina Milana Gvere je dostavljen zahtjev za pristup povjerljivim informacijama i materijalima iz predmeta Mladić. Milan Gvero je preminuo u međuvremenu 7. marta 2013. žalbeno vijeće je obustavilo žalbeni postupak u odnosu na gospodina Gveru. Dakle, po tim okolnostima vijeće smatra da nema potrebe da donosi odluku o podnesku kojim se tražio pristup materijalu, jer je žalbeni postupak obustavljen. Gospođo tajnice, molim vas da obavijestite zastupnika preminulog gospodina Gvere o ovoj našoj odluci. To je ono što sam ja imao na svom dnevnom redu, gospodine Grum. Izvolite sa svojim argumentacijom koju ste najavili. Tužilaštvo, hvala vam. Časni sude, na temelju zdravlja i situacije zdravlja gospodina Mladića, s obzirom da danas nećemo raditi i pošto ne znamo kada ćemo nastaviti, jedan od svjedoka koji je trenutno u Hagu i koji bi trebao svjedočiti ovoga tjedna, koji nosi oznaku RM346, on je preživio, ja se izvinjavam, 346. On je preživio masovne egzekucije na vojnoj ekonomiji Branjevo, koja je opisana u tablici E9 ove optužnice. Riječ je o svjedoku koji je mnogo propatio i za koga svjedočenje predstavlja jedan veliki problem. Ne samo zbog toga što tokom svjedočenja se mora ponovo sjetiti bolnih i zastrašujućih događaja, nego i zbog toga što mora preputovati s obzirom na to da živi veoma daleko. Nešto što, osim što mu je problem što se tiče putovanja, je i razlog koji ima implikacije za njegov životni, za njegov radni život. U svjetlu svega ovog, tužilaštva ima dvije alternativne molbe. Prvo, u pritvorskoj jedini UN-a postoji mogućnost da se nešto napravi. Dakle, pod ovim okolnostima tužilaštvo usmenim putem prema pravilu 71 traže od ovog vijeća da se putem dispozitiva, to jest putem depozicije svjedoka, dobije iskaz koji će se moći onda koristiti kada gospodin Mladić bude dovoljno zdrav da bude u sudnici. Prema pravilu 71 stoji, ako je u interesu pravde da se tako učini, pretresno vijeće može naložiti proprio motu ili na zahtjev neke od procesnih stranaka da se od svjedoka uzme pismena izjava za korištenje na suđenju, bez obzira na to da li osoba čije se takva pismena izjava traži može psihički se pojaviti pred sudom da daje iskaz. Prema pravilu 71a se govori o imenovanju funkcionera, to jest službenika koji će raditi, uzeti tu vrstu pismene izjave. Prema pravilu 77.1c
se omogućava unakrsno ispitivanje tog svjedoka od strane druge procesne strane i u dijelu D se govori da se takva depozicija može uzeti i u sjedištu Međunarodnog suda kao i na nekoj udaljenoj lokaciji. Tužilaštvo iznosi argument da su okolnosti s kojima su se vijeće suočilo ovog tjedna takve vrste da opravdavaju taj oblik rada. Tužilaštvo ne želi iznijeti istu argumentaciju u odnosu na gospodina Rueza i gospođu Gallagher, istražitelji koji bi trebali svjedočiti ovoga tjedna, ali to svakako tražimo za RM 340 i 6 jednog svjedoka koji je traumatizirani, koji bi bio izložen dodatnim poteškoćama ako ga ne bismo saslušali ovog tjedna. Također iznosimo da, s obzirom da je svjedok zakazan za ovaj tjedan, ni na koji način neće biti na štetu obrane u smislu pripreme njihovog unakrsnog ispitivanja. Također tvrdim da prema pravilnicima nema ništa što onemogućava vijeću da to organizira. Osim toga, kao dodatna zaštita, mjera zaštite, tužilaštvo može u zahtjev uključiti da, ukoliko tako budemo napravili, da onda obrana Mladića ima pravo da podnese zahtjev da se ponovo pozove taj svjedok za dodatno unakrsno ispitivanje, ukoliko pokažu da postoje opravdani razlozi zbog toga što je nemogućnost gospodina Mladića da bude prisutan tokom iskaza svjedoka i whether we will Hoćemo li, to jest hoće li se imenovati predsjedavajući službenik ili će vijeće to saslušati ovako? Also addressing you, Mr. Lukic, rule 71 says that the Ukoliko odobrimo taj podnesak, obraćam se sada gospodinu Grumu i gospodinu Lukiću, prema pravilu 71 stoji da u zahtjevu treba navesti ime i gdje se nalazi ta osoba, rekli ste nam gdje se nalazi. Gospodine Lukiću, da li je obrana u dovoljnoj mjeri upoznata s time ko je ta osoba koja nosi taj pseudonim, gospodin Lukić? Da, časni sude predsjedavajući, s obzirom na to, onda nema potrebe da insistiramo da čujemo to ime u sudnici. briefly confer with my Samo da se nakratko posavjetujem s kolegama. Mr. Groom, Gospodine Groom, pre nego što objavimo svoju konačnu odluku, da li sam pravilno shvatio da ako medicinska situacija gospodina Mladića bude takva da možemo sutra da nastavimo sa suđenjem, onda u tim okolnostima bi vi svoj zahtev povukli? Tužilac, da, u svakom slučaju, časni sude. Ali časni sude, pošto sam to rekao, imajući u vidu probleme ovog svedoka, možda ćemo onda hteti da promenimo redosled svedoka. Gospodin Mekloski će razgovarati sa gospodinom Ruezom i
sa ovim svedokom da bi to konačno odlučili. Predsedavajući, sudija, u redu, pošto ste ponudili sutra da se sasluša ovaj svedok, mislim da onda treba to i uraditi bilo putem depozicije ili uživo u sudnici ili u normalnom sudskom postupku. Gospodin Lukić, šta god veće smatra da odgovara, mi smo spremni i za bilo kakve promene u rasporedu. Predsedavajući, sudija, u redu, veće takođe onda odlučuje da se ovaj zahtev odobrava. Isto tako, mislimo da nećemo nikakvog dežurnog sudskog službenika za to odrediti, već će veće zasedati i saslušati iskaz ovog svedoka, čak i ako se radi o depoziciji, što omogućava veću da postavi dodatna pitanja ako ih budemo imali, i onda će biti jasno u zapisniku kakav je stav odbrane i tužilaštva u vezi ponovog pozivanja ovog svedoka ako to bude potrebno kasnije. Ako je to sve jasno, ja onda pozivam stranke da iznesu ako imaju još bilo šta. Gospodin Lukić, samo još jedna stvar, časni sude, mi ćemo danas popodne obići našeg klijenta, u stvari idemo odmah nakon što se završi rasprava i vidjet ćemo da li postoji ikakva mogućnost da on sutra prisustvuje suđenju, a ako je moguće, hteli bi takođe da organizujemo da se on prebaci u bolnicu Bronovo za dalje preglede. Predstavljajući, sudija, pa pošto ćemo mi sutra ovde ipak čuti iskaz ovog svedoka o kome smo govorili na sudu, u sudnici, onda možemo imati uobičajeni video snimak, tako da kasnije gospodin Mladić će moći da ne samo ima zapisnik na osnovu pravila 71, već i da ima kompletan video snimak tog iskaza. Da li ima još nešto, gospodine Grum? Gospodin Grum, želim samo da zamolim se sada ne osjeća dobro u predstavništvu, sudije, gospodine Lukiću, bilo bi dobro da ako gospodin Mladić ima šta da pokrene sa svojim pravnim zastupnicima, on to može da uradi preko telefona, poverljivo naravno, tako da se smanji potreba da se kasnije ponovo poziva ovaj svedok. Gospodin Lukić, časni sude, zahvaljujem, predstavništvu, sudija, u redu. Ako nema ništa na dnevnom redu, mi onda prekidamo raspravu sine die i obavestit ćemo strane čim budemo imali novi datum zasedanja. And if I say sine die, I'm talking about... Kad kažem sine die, ja govorim o formalnom suđenju, a u svakom slučaju nastavljamo sutra ujutru u 9:30 sa iskazom ovog svedoka. Ne znamo da li će se još raditi o formalnom nastavku suđenja ili ćemo samo slušati iskaz ovog svedoka. To će se još odlučiti. Sada se rasprava prekida. Molim, ustanite.